pripadam župi srca Isusa na visoko, jel? Ovaj, a dica vole ići ovaj, na Trstenik, jel? U Svetog Ivana Krstitelja. Tamo sam i pričestija i krizma i sve drugo. Ovaj, ali mi tu u Splitu 3 nemamo crkve. Nemamo crkve, ovo što je gospođa prije rekla, naši stari su nosili na kostima te stine i gradili su i Svetog Franu i Duju i Gospu ozdravlja i to, nikome to nije smetalo. Prema tome mislim, ja sam uvijek za demokraciju i mislim da nismo se trebali dovesti u situaciju da ovdje ljudi se nekako počeli se neki krivo i gledati. Zašto? Da se svak lipo izrazi šta misli, ali mislim da nismo se trebali ni dovoditi u ovu situaciju. Nego, da to bijemo neki papir, gdje ćemo se mi izjasniti, lipo, trno na bilo. I mislim da ispred Splita 3 mogu reći, ispred Splita 3 da će to sigurno potpredi. U crku, viš, nikome ne treba prisiljavati, ali šta niti, ja i ti su tako odgledati, neko ide, neko ne ide, ne trebaš ti popriku u razredu gledati. I kama sriće, evo, mi smo multikulturalni, nismo primitivci, da se sutra radi i ne znam, i džamija, i ne znam, tu ću kutru, gdje te zato. Samo je o Marijanisa tio reći da je nažalost takva slika u svim splitskim školama da sve manje prvih razreda se upisuje. Moji su išli na Split 3, svake godine jedan, dva razreda, prva manje. Katastrofa. Ja mislim da ste vi na najbolji mogući način završili ovu raspravu. Mislim, drago mi je da kažete da svaki ima pravo na svoje mišljenje. Dakle, i oni koji žele crkvu, hvala Bogu, žele crkvu, ali nemojte vikati i omalovažavati one koji ne žele, razumijete? Svak ima pravo kazati, dakle, šta bi njemu bilo najdraže, šta misli da je njegov prioritet. I to nije razlog ni za tuču, ni za svađu, nego za lipu diskusiju. Zato smo i ovdje došli. Došli smo vam kazati neke primjedbe koje evo struka ima na taj DPU. Ali ne možete, nemojte, nije vam to tako lijepo reći, nas ne zanima. Možete reći, ja imam svoje mišljenje od njega, ne odustajem, a ne možete reći, ne zanima me što vi mislite. Poslušajte šta ljudi misle. Zašto govorite protuzakonito? Ma ne govorim protuzakonito, da se molim vas, ništa protuzakonito. Generalni urbanistički plan D8, generalni urbanistički plan. Ne predvidija društvene tu, šta društva je? Ne društvene, već vjerske. Vjerske. I nemojte protuzakonito. Jel ima još neko ili ćemo završiti ovaj? Može, Nije točno. Ja se ispričavam što se ponovo javljam, ali me nervira kad čujem ovo struk. Reću vam samo malo da se vratimo u povijest. Od dana zahtjeva za izgradnjom pol katedrale u Splitu do dana odobrenja dozvole je prošlo 25 godina. Onoga momenta kad je izdata dozvola za gradnju Svetoga Petra, u projektu su bili predviđene zgrade četverokantnice okolo. Umjesto četverokantnica oko crkve su nastali neboderi od 15-16 katova. Pitan ja vas sada, a gdje je bila struka kad se crkva došla u Čosokaku? Punite se, Zvonimir Lemo, predstavnik stanara Šimića 27. Bunite se da je sagrađeno 13 crkava. Sagrađeno je zato što 50 godina i više nisu se smile crkve graditi. Znate li kada je sagrađena prva crkva u Splitu? Znate li kako ta crkva izgleda? Prva crkva je sagrađena 1971. na Sukoišanu. Osobno poznaje župnika koji je sudjelovao u gradnji te crkve. Crkva je sagrađena kao podrum, kao kripta, jer nije smila ići u visinu. Crkva je sagrađena bez zvonika. Smetao vam je tada zvonik, smeta vam i sada. Zašto? Zašto vam smeta zvonik? Zašto vam smeta crkva? Zašto tražite referendum? 13 crkava je sagrađeno, niko nije tražio referendum. Zašto sad hoćete to? Zašto nas ugnjetavate? Zašto to radi? Zašto vam smeta crkva? Evo, mogu li odgovoriti? Dalje, da vam još kažem. Martin je spomenuo Svetoga Petra, crkvu koja je sagrađena. Znači, ta crkva je sagrađena, Martine, 83.
I tada je zbog specifičnih okolnosti i prijetnje gradskih vlasti od rušenja novosagrađenog objekta nadbiskup Franjić preuzeo dužnost župnika. Župa nije imala javni župnik misa zbog napetog stanja sa gradskim vlastima. Znači, 83. je postojala opasnost da se sruši crkva. Nismo imali slobode, sad imamo slobodu i vi nam je ne date. Pa nismo mi Sarajevo, nismo mi Kakanj, mi smo Hrvatski katolički Split. Sloboda je referendum. Mogu li? Ne! Sloboda je jedna kraka. Evo, ovako mogu li sad odgovoriti, dakle... Mogu li odgovoriti, dakle, bila su prvo pitanja... Molim vas. Evo ovako, svi skupa malo vježbamo razgovarat, pa i ja vježbam odgovara na pitanja i mi se ovdje svi skupa vježbamo razgovarat u situaciji kad ne misle svi isto. Dakle, da vam odgovori na pitanje gdje je bila struka, to je pravo pitanje, gdje je bila struka. Struka nam je, mislim, i razno razni urbanisti, arhitekti svih ovih prošlih godina upropastili su nam grad, ako ćete se složiti, urbanizam. Nemamo cesta, nemamo, dolazimo evo i ovdje u Split 3, dođete ovom kroz Smrdečac i ovim ulicama, Bože me sačuvaj na što to sliči. Ovoliki kvart, nema parkinga, nema javnih sadržaja, nema parka, nema ničeg, evo, nema ni crkve, evo. Ali, dakle, ono pravo pitanje je gdje je bila ta struka, urbanizam u gradu Splitu, to je urbocar. Dakle, poslije, kad smo dobili novu državu u Hrvatskoj, kada je vrag ušao ovdje u nas, odgovara se... Odgovara se na pojedinačne zahtjeve zašto smo bili i protiv ovih izmjena GUP-a koje će evo sad se izgleda opet krenuti, oni 500 točkast izmjena. Znači to vam je 500 rupica u starom nekom dokumentu, ovaj ovdje hoće, ne znam, benzinsku stanicu, ovaj ovdje hoće ovo hoće ono. Znači sve je to nastalo, neko će reći po zakonu, u skladu s pravilima, ovo ono. Po zakonu grade se zgrade bez parkinga oko sebe, po zakonu se grade zgrade bez dovoljno garaža ispred, po zakonu se grade zgrade bez škole, bez vrtića, bez mista gdje će nam se dica igrati. Znači, ajmo jedan put osmisliti svoj grad kako treba, unaprijed stati, razmisli šta želimo sljedeće 10 godina i sad. To, dakle, ovo je općeniti odgovor na struku. Sada se vrati na ovo pitanje, zašto nas ugnjetavate? Ko vas ugnjetava? Pa ko, zašto? Ko ne da crkvu? Ko ne da crkvu? Ali čekaj, jesmo li se složili da ne mogu svi ljudi misliti isto? Jesmo se složili? Jesmo li se složili? Provodit ćemo zakon, ako je nešto ucrtano na plan, dozvolit ćete da neko ima zata... Ma samo časak, pustite me šio. Dakle, dozvolit ćete da neko ima na taj plan primjedbe, ako hoće iznositi primjedbe, ima sasvim legalno demokratsko pravo iznijeti primjedbe. Ako se vi svi skupa s tim planom složite, hvala Bogu, složit ćete se i podržat ćete to. Kad dođe u grad, vidit će jel ima više primjedbi ili ima više ovih koji podržavaju i u skladu s time će, ako Bog da, donijeti odluku, u skladu s time slušajući svoje građane. Ali činjenica je u gradu Splitu da do sad niko nije slušao građane. Niko nije slušao građane. I zato kažem, sve... Da Bog da, sluša svi vas, sutra do ponoći, sve svoje primjedbe ili pohvale na ovaj plan, lipo pošaljite, imate urbanizam, pa onaj monkey@split.hr ili na papir napisate, evo ovdje ste vi sad ispunjavali neke papire, odnijeti lipo sutra u Banovinu i oni će lipo dobiti hrpu. Neko je rekao čemu referendum, i ono nismo mi pozivali na referendum, evo to je ideja ovoga gospodina ovdje, ali zašto ne i referendum, to je opet demokracija. Uglavnom, evo, ako možemo zaključiti ovaj skup, dakle,
Dakle, ideja naša je bila dovesti nam ovdje jednu arhitekticu koja je iznila niz... Samo časom. Nemojte, jesmo se složili da smo konačno dobili državu u kojoj svak može izraziti svoje mišljenje. Jesmo se složili. Nije točno.